Imam jedno pitanje, da li možete reći neki ajet ili hadis u kojem stoji da se treba davati 2,5% za zekijat ili taj 40. dio? Svakako da postoje argumenti, ne treba nekada u životu čovjek da provjerava najosnovnija pitanja vjere islama. Tako da, znači, islamski učenjaci imaju konsenzus, jednoglasan stav kada je u pitanju novac, zlato i srebro, novac koji su u današnje vrijeme, znači, koristi kod ljudi, koji je u prenesenom značenju zlato i srebro, iz novca, zlata i srebra se izdvaja 2,5% na ime zekijata za osobe koje imaju nisab i koje čiji metak je pregodinio. Po tom pitanju islamski učenjaci imaju konsenzus. Znači jednoglasan stav da se izdvaja 2,5%. Imam u hadisu kojeg bilježi imam Ebu Davud da je Allahov poslanik kazao: ako 200 srebrenjaka pregodine u tvom vlasništu, 200 srebrenjaka pregodine u tvom vlasništvu, dadni 5 srebrenjaka na ime zekijata. Dadni 5 srebrenjaka, šta je 5 srebrenjaka na 200, osim 2,5%. Imamo i druge hadise, tako da ne treba sumnjati u neke osnovne informacije i osnovne činjenice i teze o islamu. Znači, islamski učenjaci imaju jednoglasan stav kada je u pitanju zlato, srebro, trgovačka roba i kada je u pitanju novac u današnje vrijeme, da osoba koja ima nisab i čiji metak je pregodinio, iz toga izdvaja 2,5%. Kako dobiti 2,5%? Cifru i metka kojeg imamo podijeliti sa brojem 40. Pa ako imamo 30.000 maraka, podijeli sa 40. Rezultat kojeg dobijemo, to je naš zekijat.